Poštovane dame i gospodo, čast mi je i veliko zadovoljstvo što vam se večeras mogu svima zajedno obratiti i pozdraviti vas ispred Udruge cimbalista Hrvatske, kao takve jedinstvene udruge u Hrvatskoj koja se bavi očuvanjem tradicijske podravske glazbe, svirajući ovo tradicijsko podravsko glazbalo cimbule. Zahvaljujem se našem domaćinu, Igoru Pecaku, na pozivu, što vam možemo prezentirati ovo što radimo. Ja sam Marijan Fuček, predsjednik sam udruge i osnovač ove kompletne ideje, o čemu ću vam sada u kratkim crtama objasniti. Znači, kao sve važne stvari, neke prekretnice u životu što se dešavaju, dešavaju se spontano, nenadano, dese se zbog nekih razloga, nekih vanjskih utjecaja. Znači, na svaku akciju imamo interreakcije. I, znači, pred svojih 5 godina započeo sam sa idejom da ću se baviti proizvodnjom ovih cimbula, jer ih nisam mogao na hrvatskom tržištu nigdje kupiti. Sama priprema je trajala negdje preko 6 mjeseci, znači obilazio sam majstore, drvene majstore, proizvođače glazbala, glazbenike koji sviraju i tako dalje, skupljao ideje, skupljao informacije gdje kupiti, što kupiti, od kojih materijala to sve napraviti. Znači, nakon 6 mjeseci izašao je prvi prototip. Da skratim priču, znači 2010. osnovali smo Udrugu cimbalista Hrvatske, koja djeluje 2 sekcije, jedna od tih sekcija je proizvodnja glazbala, druga sekcija je glazbena radionica gdje podučavamo mlade glazbenike željni učenja sviranja cimbula. Sve je to na nekoj volonterskoj osnovi, znači ništa ne naplaćujemo, kod nas je tako reći TSG, sve gratis. U proljeće, znači 2012. podnio sam zahtjev u Ministarstvo kulture da se ove cimbule što smo proizveli uvrste kao nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske. Evo, svaki dan čekam željno taj odgovor, da sada još nisam dobio ništa pismeno, dobio sam telefonski obavijest da je program prošao i da su cimbule uvrštene kao nematerijalno kulturno dobro. Ove cimbule su ukrašene sa različitim hrvatskim obilježjima, kao državnim, tako i zavičajnim. Znači, imamo hrvatski grb, hrvatski pleter, grb grada Đurđevca, znači svake za sebe znače onaj dio kraja u kojem živimo, gdje radimo, ne? A sada će vam se naši mladi glazbenici, Tomislav Jedo, sa svojim pjesmama odsvirati nešto, da čujete kako to zvuči, da to nije samo lijepo za vidjet, da to i dobro zvuči, a nadam se na večer na druženju da ćemo onda imati prilike da malo čujete malo širi repertuar i da upoznate malo šire našu udrugu, ne? Puno hvala na pažnji.